A sada slijedi priča o iznimnom pripadniku antiterorističke jedinice Lučko. A tko je on? Da, to su popularne Alfe, a njegovo ime je Ivan Pranjić Deda. Slijedi priča o njemu. Osobno svu svoju muku i ovo bi ponovio. Bi ponovio jer jednostavno biti u trenutku stvaranja države, biti u trenutku nečeg velikog što su neke generacije i generacije prije zamišljale, o tom maštale, a meni se i mojim prijateljima to dogodilo, je nešto nestalo, nešto što se ne dešava, ne u jednom, nego u 10 života se ne dešava. Imao sam lijep posao, ni kilometar od kuće i miran život, kaže Ivan, no prijavio sam se u policiju, a onda u specijalnu policiju. Smatrao sam da to moram učiniti. Jednostavno ne razmišljajući o tome što će se desiti, kud će to krenuti, kako će to krenuti. Kao i većina tih ljudi, tih mojih suboraca, prijatelja, mi smo išli nekako više nekakvim srcem, nekakvom mišlju za, eto, stvorit ćemo državu, a niko nije razmišljao o tim ružnim stvarima koje se nažalost dešavaju u ratu. Sjedeći u dvorištu baze antiterorističke jedinice Lučko, gdje danas radi, priča nam kako se sve ružno zaboravilo. Pogibija brata, suboraca, teške zadaće, Velebit. Trebalo to izdržati, kaže. Vjerojatno obrambeni mehanizam, ali sjećam se samo smiješnih događaja poput onog kada jedan naš suborac netom prije Oluje položio vozački, dodaje. Ja sam to krenuo i vidiš na njega. Majstor je izlazi iz polja na livadu i daje žmigavac. Nema niko živog nema, majstor daje žmigavac. I te stvari su ostale nama i to mi pričavamo, mi se toga sjećamo, mi se tome osinjujemo. To je nama nekakav ventil koji nas vraća u nekakvu normalu, jednostavno mi onda drugačije cijeli taj rad doživljamo nego su ti ljudi koji misle da je to nama bilo. Je bilo teško, ali... Školovani zapovjedni kadar, čvrsto prijateljstvo i jedinstvo sačuvali su mnoge živote pripadnika specijalne policije Alfa tijekom rata. Za svoje poginule kažu da su uvijek s njima. Nakon rata jedinica je preuzela brigu za obitelji poginulih suboraca. Mi sad svi nas 5, 6 ili 10 brinemo o jednom koji je umro, poginulo, nastradao. I mi svake godine obilazimo njihove porodice, ispitujemo njihove problema, da li to posao, škola, priprema, ne znam, ogrijeva, da li to nabava, bilo čega druga. Mi na taj način se držimo zajedno i onda kroz te godišnje se nastavimo svi skupa sad. Kruna napora u oslobođenju Hrvatske bila je Oluja. U tu je bitku trebalo ući spremno. Ne znam kako ti čovjek mogu osjećati kad znaš da ideš, da možeš poginuti, jel? A meni se to već u porodici desilo. I sad ja sam razmišljao o svojoj porodici, svojoj majici, što će biti, ako ne daj Bože nešto bude. Ali onda kad je to krenulo, nakon prvih kontakata, jednostavno vi nemate vremena razmišljati o nekim stvarima koje se mogu vama osobno desiti. Jednostavno razmišljate o tome što morate napraviti za sebe, što morate napraviti za ljude oko sebe i što kao recimo jedan određeni pravac koji ste u akciji, morate napraviti sve druge pravce. Znači morate ispuniti svoju zadaću zbog koje ste tu. Preustrojem specijalna jedinica Alfa se raspušta i nastaje interventna policija, neki poput Ivana odlaze u antiterorističku jedinicu Lučko. Tu nalazi svoje kolege, svoju budućnost. Pregovarač je svjestan problema koji muče njegove suborce, ali i zahtjevnih zadaća modernog vremena. No osmijeh ne silazi s lica. Sreća je u obitelji, vjeri prijateljima, sve ostalo ćemo, kaže, lako. Kako smo jutros i obećali, došli su nam i Alfe i Omege. Da, točno. Dakle, s nama je ratni zapovjednik specijalne jedinice policije MUP-a Zagrebačkog, je li tako? Policijske uprave Zagrebačke. Alfa, to je gospodin Zoran Cvrk. Dobro došli. Zatim gospodin Branko Maretić Dačina, ratni pripadnik Alfa i vođa specijalističke grupe, ali i čovjek koji voli pješačiti puno. Dobro jutro. Formi ste. Te gospodin Zoran Maras, ratni dozapovjednik specijalne jedinice policije Omega iz Bjelovara, inače čovjek iz Imotskog. Dobro jutro. Gospodine Cvrk, specijalna jedinica policijske uprave Zagrebačke Alfa osnovana je 23.7.1991. i prošli ste gotovo sva ratišta. Da, prvi ratni zapovjednik gospodin Vladimir Faber primio zapovjed gospodina Vekića osnivati jedinicu. Mi ovako volimo govoriti neke stvari u brojkama. Dakle, moj kolega je imao 26 godina kad je postao zapovjednik.
Ja sam to postao sa 28, a ukupni ratni sastav naše postrojbe za vrijeme Oluje bio star 24,3 godine, a zapovjedni dio 28. Sve mladi dečki. Wow. Sve mladi dečki, da, tako da, eto, malo, među vremenu jesmo nešto i ostarili, nešto smo valjda i naučili. I strašno smo ponosni na svoju postrojbu koja je časno i pošteno odradila svoj ratni put. Vidjeli ste i kolegu Pranjića koji dan danas radi, bio s nama i gospodin Rečina. Ja sam te samo ovoga, antiteroristička jedinica Lučko i Alfa. Stariji brat, dakle antiteroristička jedinica Lučka je državna jedinica, a mi smo bili jedinica Policijske uprave Zagrebačke. Dakle, imali smo taj županijski ustroj i volimo često reći da je sa Alfama počinjala, sa kolegama iz Bjelora Omega završilo. Bilo ukupno 21 postrojba specijalne policije koja je pokrivala teritorijalni ustroj. No, čini mi se kad kaže završilo s vama da je Omega ranije osnovana nego Alfe ili griješi? Pa upravo ste u biti. Omega su temeljem pokojnog ministra Ivana Vekića osnovane 28.2.1991. godine. Svi smo svjesni tih događanja 1991. godine i velikosrpske agresije koja je u to vrijeme bila i prva, možemo reći, ta reći borbena akcija koja je bila. Imali u Pakracu. Bili smo u Pakracu kad su pobunjeni Srbi, dio pobunjenih Srba, razložili hrvatske policajce i proglasile SAO Krajinu. I tada je u tom momentu, znači, bjelovarska jedinica Omega zajedno sa antiteroristička jedinicom Lučko i posebno jedinice policije Rakitje napravila intervenciju i dovela ustavnopravni poredak taj dio područja pod Republiku Hrvatsku. Sad to da li je početak i kraj, mi kažemo uvijek da kraja nema. Kažem ja, i početak je jako bitan i taj jedan je početak je, se kaže Alfa, mi kažemo Omega, početak je i kraj jedno ljubav prema domovini i prema svome narodu. Kraja nema i kako smo rekli jučer, nikad ne trebamo zaboraviti, trebamo se stalno prisjećati svega. A koliko ste aktivni, da ste aktivni, gospodine Maretić Dečina, evo vidjeli smo vaše kolegu koji pješači, vi ste prepješačili 90 dana. 90 dana, nešto više od 2000 km od, znači, Iloka, Svetog Martina na Muri i Savudrije do Privlake. Znači, ste po svim točkama. Tako, znači, najistočniju, najsjeverniju, najzapadniju, najjužnu točku Hrvatske sam spojio ovoga pješačenjem. Svaka čast. Točno još kilometar, koliko je bilo točno kilometara, ne znam, jer moram izvaditi tragovi iz GPS-a, imam 40 giga podataka, slika, videomaterijala. Dok to sve posložimo, onda ću točni podatak. Onda nam dođite da to podijelite sa svima nama. Pa nadam se. Koliko cipela ste potrošili? Mogu reći da sam jedne gojzerice poderal do ovoga Istre i izašla mi trgovina u susret koja mi ih je prodala. Aha. Nove gojzerice. Zamijenili su mi za druge. Dobro, da će samo dva para. Tako, i te mjesece jedni. Alfe su sudjelovale mi na Oluju, budući da evo sad obilježavamo za dva dana i taj veliki dan. Kakva je vaša uloga bila tih dana 95. i uoči same Oluje? Da. Pa dakle, to je ovako nekakav generacijski poziv i odaziv da učinimo i zaokružimo sve ono četvero i po godišnje ratovanje. Jedna vrlo visoko motivirana skupina mladih ljudi koja je dobro bila obučena i pripremana. Sad je već nakon 4 godine ste već bili. Da, bili smo dosta iskusni i krenuli smo s te naše Mati planine Velebita prema srcu Like. Osnovna zadaća je bila za specijalnu policiju, dakle, omogućiti normalnu komunikaciju ceste Gospić-Gračac. Postrojba koja se ja zapovjedao zajedno sa antiterorističkom jedinicom Lučkom, kolegama Ajkulama iz Rijeke i kolegama iz Zaboka, mi smo činili četvrti pravac napadnih djelovanja, u kojem je bilo 5 pravaca. Naš je bio relativno najbliži Gospiću, tako da smo štitili bokove naših kolega zbog mogućih kontranapada i bila je zadaća izaći na tu komunikaciju kako bi se moglo ostvariti što veći prodor prema državno-pravnoj granici Republike Hrvatske. I to smo učinili u relativno jednom
trikovskom napadu, jer smo pješačili po 45 km dnevno u tri dana. Da vidimo ove zagrlje i ovaj povratak u Zagreb, povratak Alfi nakon Oluje, pogledajte samo da se prisjetimo svi zajedno ovih trenutaka. Kako ste bili mladi, jako mladi. Evo vidite, i emotivni. I emotivni, naravno. To ste vi? Da. Evo drugi tamo. Branko, da. Naime, htjeli smo nekako taj dio, ratni put i te noćne odlaske, povratke sa i na ratište zaokružiti s jednim pravim pobjedničkim povratkom preko Trga Bana i bez obzira što se nismo najavili... Ko ste o tom natpis imali na ćirilici? Čini mi se Medak. Dakle, to je jedan od ovih gradova, sela i naselja koje smo oslobodili u toj našoj povijesnoj operaciji. Tako da smo... u relativno kratkom roku napunili cijeli Trg Bana. Dajte malo režije, još pokažite ove slike, ovo je stvarno važno vidjeti. I to su vaše kolege, dakle, sa Hrvatske radiotelevizije zabilježili. Mi smo ponosni na taj materijal, evo, obično imamo taj problem iz rata, nemamo baš puno niti video zapisa, niti slika, ali bismo... Mi smo imali vremena baš puno se bavimo. Gospodine Maras, prisjetimo se i Omega i vaše uloge u to vrijeme. Gdje ste sve bili? Pa ja ne bi dijelio to Alfe, Omega, Jastrebovi i sve. Kad gledamo skupne snage specijalne policije, pa čisto da neke brojke kažemo, znači u biti u samoj akciji Oluja je poginulo 6 pripadnika specijalne policije, 55 je lakše i teže ranjeno, 10 je ozlijeđenih, a ukupno je sudjelovalo, znači kad gledamo s tog pravca Velebita, 2200 aktivnih i pričuvnih pripadnika specijalne policije. Ja uvijek želim naglašavati da je Oluja jedna ono, kraljica tih svih akcija, ali mi baš zbog te ovoga povijesti i zbog istine nekad trebamo reći uzrok šta je bio. To je posljedica u toj cijeloj priči. Uzrok je bila velikosrpska politika 90. godina na čelu sa Slobodanom Miloševićem. Jer ako nećemo govoriti o uzrocima, onda se to... Upravo poslije... to, nitko nikad ne spominje agresora. Tko je bio agresor? To ne smijemo zaboraviti. Pa ne da to ne smijemo zaboraviti, nego to su činjenice jasne. Da agresor je bila, ja kažem, velikosrpska politika 90. godina. Žalosno je što je danas nekim načinom još se malo tinja jedan dio taj njihove priče, ali to je njihov dio. Čak je i Međunarodni kazneni sud rekao šta se je desilo. Kad govorimo o pripadnicima specijalne policije, znači sa Velebita mi znamo ono reći, nama čak i Denan Markač kaže da nije bilo Oluje, bi još dan danas bili na Velebitu. Moramo biti svjesni sljedeće da prethodnice akcija, znači Oluje su bile, ne znam, i Maslenica, i Poskok 1, i Ljeto 95, i Južni potez. Zašto to govorimo? I mi smo gore na toj svetoj planini, mi kažem, proveli negdje oko 3 godine. Evo, ja sam gore proveo u smjenama negdje 1 godinu dana i 6 mjeseci. I pripremali smo stvari. Jeste se sa konjima sprijateljili? Pa jesmo, da. Mislim, to su konjima se dovodili. Kad kažete za konje, ima... Mi smo zvali kamioni. Kamioni, da, ima. To je bila šifra. Kamioni. Jer je sva logistika išta baš putem tih konja. Imate šifrovnik jedan gdje se kaže, evo ga, da, ono, dolaze kamioni, municija, oprema, hrana i sve. I sad ovaj kaže, kad će doći? Vidjet će, ovaj kaže, pa evo sad će, čekaj, kaže. Pa kad će doći? Kaže, evo i tu u pasu, kaže. Tako da kažem da čovjek bi slikovito to govorio. Čovjek hoda, evo tu, rekao je koliko je, evo sad bi ja vas, ono, vi ste isto vjerojatno hodate puno i turistički volite po planinama, ajde uzmite ovoga, ono, 5 kila, ajde, ono, čisto, rekreativno, od Jadranske magistrale, znači dolje kad gledam Lukavog Šugarija, pa dođete do Kulen Vakufa na granicu Une i to prepješavate u 4 dana. To Mirko ne može. To je nešto što, evo, ali kažem... Mi se opremo od preko 50 kila. Pa to je turistički, ali ovdje se nešto posebno uči. Naravno. Znači, u biti nama snagu je dala, ja kažem, hrvatski narod, ljubav prema domovini i to je jedna snaga koju smo mi u to vrijeme imali i jedan dio mira da želimo da bude u našoj modernoj hrvatskoj državi. Apsolutno. Gospodine Branko, što je bio zadatak kada je već specijalna policija? A što je onda zadatak specijalističke grupe specijalne policije? Pa, ovisi o zapovedi, koje smo zapovedi imali i koje smo zaduženja imali na Velebitu. Ja konkretno za vrijeme Oluje sam bio već 15 dana na terenu, to jest na Velebitu. Mi smo tamo držali neke pozicije, čak smo osmatrali, išli u patrole i znači na neki način smo pripremali se da možemo se spustiti na drugu stranu Velebita. Znači, bili ste negdje kod Tulovih Greda?
A ne, nismo, na Dušicama. Na Dušicama, mi smo na najzapadnije. Onda samo jednu večer sam primijetio da se počeli ljudi skupljati, da dolaze ljudi od ozdola gore na Velebit, onda sam znao da će se nešto događa i da je to dan. I kad, kako je krenulo spuštanje? Pa ovako treba reći da spuštanje, barem na ovoj našoj najzapadnijoj strani, bilo vrlo interesantno. Smo na kilometar daljine imali 800 metara pada nadmorske visine. Mm-hmm. Kad su dolazili kolege, poslije i analitičari iz raznih država i međunarodni posebi, čudi se da to uobičajeno se desantira helikopterima. Branko malo preskroman, dakle on je zadržen bio za protuoklopnu borbu, dakle ukupna oprema koju on imao na sebi bilo preko 40 kg. I taj, još po vrletima, ne? Još po vrletima, vrlo nepristupačnom prostoru, ali upravo je to bio cilj, dakle ostvariti 100 grebena Velebita iznenađenje, zajedno sa zborovim područjima Gospići. Bitno je taj borbeni kontakt koji smo ostvarili odmah od prvog dana, od 5 sati ujutro nadalje, smo ga držali cijelo vrijeme u jednom visokom tempu, tako da smo se uspjeli spojiti i prema Gospiću, posljednji na Udbini sa zbornim područjem Gospići i izašli na Kulen Vakuf, gdje je otprilike bio završen taj troipodnevni napor svih snaga specijalne policije da ostvare taj rezultat. Jako mi dopustite još jednom da se vratimo na Trg Bana, dakle, koji je bio i vrlo emotivan. Taj okus pobjede, dolazak te slobode i u konačnici to olakšanje koje je nastupilo za te ljude na Trgu Bana, tek smo onda postali svjesni da smo se vratili iz rata kao pobjednici, donijeli slobodu svom narodu i da je vrlo blizu taj konačni mir koji smo bili svi skupa zaslužili. I da ste naši istinski heroji, zato vam od srca hvala. Kako se pripremate, evo, pitanje za sve vas za Oluju? Da, ja, vi ćete sigurno Branko pješačiti. Malo je kasno već. Ali hoćete li ići na proslavu u Knin? Pa, je to običaj? Ja razumijem, ja pitan vas ne vi će ovoga. Ja ove godine neću ići, ali bi bilo bi dobro da ovoga... Da svi idemo. Svi idemo, kažem, jer u biti... Mi imamo dva simbola, što kažemo, u Republici Hrvatskoj, novoj hrvatskoj povijesti. Imamo Vukovar kao muku i patnju, žrtvu ovoga hrvatskog naroda i ovoga. A imamo Knin jedan kao simbol pobjede. Ja kažem, ne bih rekao da je to pobjeda, nego to je mir. Znači, za sve, ja kažem, građane u Republici Hrvatskoj i zasigurno ovoga da bi i Hrvatska televizija i mediji i svi trebali taj dan kao dan domovinske zahvalnosti, dan hrvatskih branitelja i 23. obljetnica vojne redarstvene akcije Oluja. Zasigurno treba ići, kažem ja. To je cijela bit, mi tu ne šaljemo poruke, ni mržnje, ni ničega. Nego mira. Nego samo mira. I to je poanta svega. Čestitam vam na onim uspjesima od prije već 23 godine. Hvala vam lijepa na dolasku. Hvala vam na svemu. Vama još puno milijuna kilometara koje ćete prepješati, valjda oko ekvatora jedan put. A mi ćemo do Rijeke, tamo je naša kolegica Ivana, koja će nam predstaviti udruge jedinice, pretpostavljam, koje su sudjelovale u Oluji iz Primorsko-goranske županije. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro vam jutro iz Rijeke. Iako su prošle 23 godine za mnoge one momke koji su možda najbolje godine svojega života proveli braneći Republiku Hrvatsku, sjećanja su nekako još uvijek živa. Ovo ovdje je Nikica i tijekom domovinskog rata. Nikica je bio ranjen čak 3 puta. Gotovo 2000 dana proveo je braneći svoju domovinu. Nikice, dobar dan ili dobro jutro. Evo sada kad smo pričali malo prije samoga uključenja, rekli ste mi sve je još uvijek živo, sjećanje su još uvijek tu i za mnoge od nas rat kao da nikada nije završio. Točno, da. To je u nama i s tim ćemo umrijeti. Mi se još uvijek borimo na jedan svoj novi način sada i sjećanja su friška. Kako po danu, tako po noći, tako obljetnice, tako mjesta. Evo sad se i na Ljubov otvara za Oluju spomenik. Gore je isto puno naših dečki poginulo i ićemo u subot odat počast i našim poginulima u Oluji. Njih 65 gore na spomeniku. Na području grada Rijeke rata eto nije bilo, međutim Riječani su borbeni ljudi, obišli su sva Hrvatska i bili na svim hrvatskim ratištima, od Liškoga do Slavonije, a nekako vaš ratni put
je započeo, možemo to tako reći, sa crnim mambama. Međutim, krenulo je to dalje. Da, znači, moj ratni put, pošto ovdje nije bilo borbenih djelovanja, mi smo, ne mi, nego većina nas je, koja se domoljubno osjećala, išla boriti, braniti Hrvatsku van Rijeke. Ja sam bio pripadnik 2. gardijske brigade i tu je počeo moj ratni put, da bi kasnije 92. ja prešao u 111. pješačku brigadu i nastavio do završetka rata sa njima, mislim završetka. Tri puta ste ranjeni tijekom rata, gotovo 2000 dana ste proveli na ratištima. Da, tri puta sam ranjavan, sve to u bliskoj borbi. Posljedica ima, ali eto, Bogu hvala, ja sam ostao živ, za razliku od mnogih naših hrvatskih junaka koji su eto poginuli kroz cijeli domovinski rat. Osim onih živih slika koje su ostali kao memorija negdje zapisano u vašoj glavi, evo i tu su mnoge uspomene, tu su spomenice, tu su priznanja. Ono što je meni privuklo, ajmo reći, možda pažnju, je upravo ovaj prsluk, jer ovaj prsluk datira iz domovinskog rata, ima jednu svoju priču. Da, ovo je u Oluji i u Oluji sam bio ranjen, ali ovo je interesantno jer mi je ovaj spremnik spasio život, jer je pogođeno baš tu i to bi me propucalo, tako da mislim taj, iako sam bio ranjen, ovaj ne bi preživio. Tako da evo to zahvaljujem ovom prijatelju Josipu Čančaru koji je također ranjen, a on mi je rekao, Nikica, nemoj uzeti falok, uzmi Srbijanku, ko će ti nosi streljivo, eto, jer je spremnik od fale duplo kraći, tako da bi mi taj metak prošišao, eto. Neko bi bio sretan da me nema, a ja sam živ dan danas. Eto, Bog vas je čuvao. Danas ste naravno dio, znači, Udruge hrvatskih branitelja, dragovoljaca Domovinskog rata Primorsko-goranske županije. Pretpostavljam, naravno, je to tradicija. Području županije, što pripremate? Evo, prošle godine smo napravili probne, uspjelo je, znači, druženje će biti na Platku. S početkom u 14 sati, u organizaciji 4 udruge, znači našoj udruzi, udruzi Ajkula, udruzi veterana Jelenja i udruzi Čavala Gromišćine dragovoljaca. Kuhat će se gulaš, kuhat će se fažol, nadam se da će biti za svih, bit će muzika i mi ćemo dostojanstveno proslaviti Dan pobjede. Je tako? Naravno. Nikice, hvala vam lijepa. Eto, svi su naravno i pozvani i svi su dobrodošli. A na večer kada padne sunce put Krčkoga mosta gdje armada će zapaliti 222 baklje u spomen na 222 pripadnika postrojbi koji su poginuli tijekom domovinskog rata s ovoga područja.